Gradska i sveučilišna knjižnica u Osijeku vam predstavlja novi video o plagijarizmu. Razvojem informacijske tehnologije i popularnosti interneta raste broj dostupnih sadržaja, a paralelno s tim raste i namjerno ili nenamjerno neovlašteno preuzimanje tuđih sadržaja. Posebice je popularna jednostavna naredba copy-paste, odnosno kopiraj zalijepi, koja brzo i lako omogućava preuzimanje sadržaja koji je dostupan u digitalnom obliku. Svako neovlašteno preuzimanje, odnosno prisvajanje tuđih ideja, misli ili sadržaja u cjelini ili pojedinim odlomcima naziva se plagijat. S obzirom da je plagijarizam problem na koji se nailazi u svim razinama obrazovanja, pa i u znanstvenim krugovima, sve se više raspravlja o alatima i softverima za otkrivanje plagijata. Plagijati se mogu otkriti ručno, ali se u tom slučaju oslanja na iskustvo i poznavanje literature onoga koji rad pregledava, te takva radnja iziskuje puno vremena. Veliki broj dostupnih izvora koji se mogu neovlašteno preuzimati i potreba za automatiziranim otkrivanjem plagijata je sve veća. Alati za otkrivanje plagijata rade na način da dohvaćaju i uspoređuju tekstove, dostupne putem internetskih pretraživača ili prilagođenih baza podataka, te analiziraju sličnost nizova znakova. Odnosno, većina tih alata koristi tehniku digitalnog otiska koja pronalazi identične nizove određenog broja znakova u slijedu. Podrazumijeva detaljan prolazak kroz riječi ili rečenice i uspoređivanje sa zadanim sadržajem. Takvi alati i softveri daju korisniku informaciju o tome koliki je postotak sadržaja nekog teksta identičan ili sličan tekstovima iz drugih izvora. Važno je napomenuti da ne postoji definirana granica sličnosti koja će djelo svrstati među plagijate, stoga je potrebno znati tumačiti rezultate dobivene softverskom analizom. Sveučilišni računski centar Srce je 2016. godine proveo istraživanje, odnosno analizu nekoliko softvera za otkrivanje plagijata, kako bi mogao dati preporuku ustanovama u visokom obrazovanju kod odabire takve vrste softvera. Nakon analize i rasprave 2020. godine nabavljene su licence za dva softvera za provjeru autentičnosti, Turnitin i PlagScan, koja se koriste na visokim učilištima u Republici Hrvatskoj. Provjeru radova mogu izvršiti nastavnici, studenti i nenastavno osoblje putem AAI@edu.hr elektroničkog identiteta i to u neograničenom broju provjera. Treba naglasiti da takvi alati i softveri ne određuju da li je neki rad plagijat ili ne, nego samo upozoravaju da postoji određeni postotak sličnosti sa sadržajem koji već postoji. Turnitin je američki softver za provjeru izvornosti rada. Pomoć je profesorima u otkrivanju mogućih plagijata, ali i studentima koji prije konačne predaje svog završnog ili diplomskog rada mogu sami provjeriti postotak podudarnosti svoga teksta sa već nekim postojećim. Turnitin uspoređuje tekstove koji su dostupni u javnim i komercijalnim bazama podataka, trenutačno dostupni i arhiviranim mrežnim mjestima te s bazom već pregledanih studentskih radova unutar sustava Turnitin. Turnitin sučelje, odnosno izvješće, izgleda ovako. Nakon uploadanja dokumenta i njegove obrade, odnosno provjere podudarnosti rada sa već objavljenim tekstovima, prikazuje se izvješće o postotku podudarnosti. Iz izvješća, odnosno rezultata, možemo iščitati. Podatak o ukupnoj sličnosti s pronađenim tekstovima, u ovom slučaju 45%, i podatak o pojedinačnoj sličnosti s pronađenim tekstovima označenim različitim bojama. Softver u izvješće stavlja i citirane dijelove, a oni se mogu isključiti klikom na ikonu. PlagScan je njemački softver za provjeru autentičnosti radova. Izvori s kojima PlagScan radi usporedbu tekstova su internet, preko 20.000 znanstvenih časopisa u otvorenom pristupu, zatim baze dokumenata koje prikuplja proizvođač softvera te dodatni izvori. PlagScan softver radi na sličan način kao i Turnitin. Uploada se dokument ili izravno unosi tekst, vrši se provjera, a po završetku provjere pojavljuje se izvještaj. Iz izvještaja također možemo iščitati ukupan postotak sličnosti teksta,
te je popis pojedinačnih izvora s kojima je pronađeno podudaranje. U PlexScan softveru boja označenog teksta označava razinu podudarajućeg sadržaja. Pa tako, crvena boja označava potpuno podudaranje, plava boja označava potencijalno parafrazirana podudaranja, a zelena boja ispravno navedene citate. Softveri nude različite opcije i mogućnosti za rad, kao i način na koji će se prikazivati izvješće. Stoga svaka ustanova za sebe donosi odluku o načinu uporabe softvera. Također, softveri samo pronalaze tekst koji nije original, u kojem se nalaze dijelovi iz drugih izvora, a na korisniku je da iščitavajući rezultate utvrdi da li se radi o plagijatu ili ne. Ponekad plagiranje nije namjerno, jednostavno nehotice izostane navod izvora, a ponekad se u tekstu mogu pojaviti i dijelovi koji su uobičajeni za izradu tablica ili skala. Osim prethodno navedenih softvera, postoje i mnogi drugi softveri i alati za provjeru plagijata, oni za koje je potrebna licenca, ali i oni koji se mogu besplatno preuzeti i koristiti. Besplatni alati i softveri pak nisu kvalitetni i pouzdani kao oni za koje je potrebna licenca, ali ponekad mogu poslužiti za brzu provjeru izvornosti rada. Kao jedan od najpopularnijih pretraživača danas i često prvi korak u spoznaji novih činjenica, Google također može biti i prvi jednostavni korak pri utvrđivanju originalnosti i otkrivanju plagijarizma. Naprimjer, otvorimo članak iz ERIC baze podataka, koja je u otvorenom pristupu, kopiramo neku rečenicu i zalijepimo u Google pretraživač unutar navodnih znakova. U rezultatima pretraživanja dobit ćemo poveznicu upravo na taj članak. Pitanja i odgovori. Na koji način mogu provjeriti koji softver za otkrivanje plagijata koristi moj fakultet? Na mrežnim stranicama Sveučilišnog računskog centra nalazi se popis ustanova koje su odabrale softver Turnitin, odnosno softver PlexScan. Uz to nalaze se i jasne upute za korištenje oba softvera, kao i korisnička podrška. Mogu li ja kao student samostalno provjeriti svoj rad pomoću softvera? Svaki student pomoću svog AAI@edu.hr elektroničkog identiteta može u neograničenom broju ponavljanja provjeriti svoje radove. Osim što navedeni softveri utvrđuju autentičnost nekoga rada, pomažu studentima osvijestiti važnost vlastitog izricanja i pravilnog korištenja raznih izvora znanja. Mogu li navedeni softveri napraviti usporedbu sadržaja sa radovima koji nisu u otvorenom pristupu? Softveri koji su detaljnije obrađeni u ovom videu, Turnitin i PlexScan, mogu uspoređivati sadržaj samo s onim radovima koji su u otvorenom pristupu, jer zaključanim sadržajima softver ne može pristupiti. Softver mi je u radu sve citate koji su unutar navodnih znakova i ispravno referirani označio kao sadržaj koji se podudara sa nekim drugim. Nakon što softver izvrši analizu, dobivene rezultate je potrebno samostalno detaljno analizirati. Naime, postotak podudarnosti koji softver prikaže je zapravo indikator o sličnosti sadržaja, te visok postotak ne mora nužno značiti da je rad plagijat. Isključivanjem citiranih izvora postotak podudarnosti se smanjuje. O načinu isključivanja citiranih dijelova potrebno je pogledati upute za korištenje softvera.